Hvala Isusu Marija, draga braćo i sestre, drage studentice, dragi studenti, dragi pratitelji, pratiteljice, veliki pozdrav danas u nedjelju, nedjelju kada crkva slavi svetkovinu Presvetoga Trojstva. Pozdrav iz poznate prirode, prirode parka pokraj katedrale u Đakovu, iz predivnog ambijenta ovoga vremena koje prelazi polako sa proljeća na ljeto, dolaze nam predivni ljetni dani. Hvala Bogu, ova epidemija isto je pri kraju, nema više ovih strogih mjera, život se normalizira i evo danas nekoliko misli vezano uz današnju svetkovinu. Naime, crkva danas slavi svetkovinu Presvetoga Trojstva i na taj način na poseban dan, jedan dan se podsjeća onoga što zapravo slavimo svaki dan i u čitavom našem vjerničkom životu. A to je da vjerujemo u jednoga jedinoga Boga, jednoga Boga, ali Boga koji je u sebi zajedništvo triju osoba. Nikada razum do kraja neće moći razumjeti ovo tajstvo, ovu tajnu da u jednome jedinome Bogu postoji zajedništvo u ljubavi triju božanskih osoba. Odakle mi znamo uopće i odakle nam spoznaja o trojstvu? Braćo i sestre, nikako to ne bi mogli zaključiti razumom, nego nam spoznaja o Bogu koji je jedan, a u sebi zajedništvo triju osoba, objavio nam Isus Krist. On je, sjetimo se, cijeli svoj život neprestano govorio o odnosu s Ocem. Ja i Otac jedno smo. Često se povlačio u molitvu da bi bio s Ocem. S druge strane, kako se bližilo vrijeme njegova odlaska, Isus obećava Duha Svetoga. I evo, crkva je već od samih početaka duboko vjerovala na tragu Isusove objave da je Bog u sebi jedan, jedan jedini Bog, ali u zajedništvu Oca, Sina i Duha Svetoga. I da bi mogli makar malo razumjeti to tajstvo, može nam pomoći slika obitelji. Kao što vidimo da jedna obitelj ima u sebi različitost osoba, muškarac, žena, to jest muž i žena, oni se u ljubavi sjedinjuju i plod te ljubavi jest dijete, odnosno djeca. Dakle, imamo jednu obitelj, muškarca, žena, oca, majke, a plod njihove ljubavi je dijete, odnosno djeca. I vidimo, sve tri su osobe različite u obitelji, ili ako ima više djece, onda više djece. Različitost, a opet u jednom temeljnom jedinstvu. Evo, to nam može biti makar mala pomoć da razumijemo kako je Bog u sebi poput obitelji jedno jedinstvo, naravno na jedan savršeni način, Otac i Sin koji se ljube. U toj božanskoj ljubavi oni rađaju Duha Svetoga i taj Duh Sveti izlijevaju na svijet, na vjernike, na ljude. I mi evo po Duhu Svetom jesmo i ulazimo u zajedništvo ljubavi sa Ocem i Sinom. Draga braćo i sestre, evo, velika je to tajna, veliko tajstvo. Ponavljam, razum ga nikad do kraja ne može proniknuti, ali vjera nam otvara razumijevanje toga velikog tajstva jednog jedinog Boga koji je u sebi zajedništvo triju božanskih osoba, Oca, Sina i Duha Svetoga. Evo, danas na ovu nedjelju, nedjelju Presvetog Trojstva, svima vam želim da otvorimo u vjeri svoja srca jednom i jedinom Bogu, ali Bogu koji je zajedništvo ljubavi i koji želi nas uvući i privući, poštujući našu slobodu, ali nas poziva u to zajedništvo ljubavi. Upravo po Duhu Svetom, kojeg smo nedavno i slavili, odnosno i primili na Nedjelju Duhova i sjetili se tog događaja kada je na crkvu sišao Duh Sveti, i mi otvaramo svoja srca tome zajedništvu s Bogom i vjerujemo evo već sada da po vjeri smo dionici te ljubavi trojstvenoga Boga, kojeg smo mi onda isto dionici, pa evo kako rekuh i slike naše obitelj kao slika tog zajedništva, ali naša ljudska zajedništva u ljubavi mogu nam pomoći razumjeti upravo to tajstvo, gdje kao što smo mi u različitosti kada se ljubimo jedno, tako i u Bogu u različitosti zapravo jedinstvo koje ujedinjuje ljubav. Neka nas evo blagoslov Presvetog Trojstva, snaga Duha Svetoga i blagoslov Boži prati kroz tjedan koji je pred nama.